Od 700 do 4000 eura će se kazniti osoba koja širi i izmišlja lažne vijesti. Pa zamislite, i još 30 dana zatvora k tome. Pa zamislite vi da su takav alat imali u vrijeme korona krize, recimo, u korona totalitarizmu koji smo ovdje prošli. Zamislite kakvi su to strahovito veliki uplivi represivne vlasti Republike Hrvatske na slobode i prava građana u Republici Hrvatske. S tim da je sve to kazneno-pravno regulirano. Zločini iz mržnje postoje danas u kaznenom zakonu, koji jasno decidirano govore koji su to zločini. Diskriminacija postoji jasna u kaznenom zakonu, po nacionalnoj, rasnoj, vjerskoj, bilo kakvoj drugoj osnovi. Ali ne, našem zakonodavcu, predlagaču zakona je bilo važno da što prije, prije Jasenovac, prije komemoracije u Jasenovcu, prije krvavog svibnja za Hrvate gdje su stotine tisuće hrvatskih nevinih hrvatskih građana pobijene nakon Drugog svjetskog rata od Blajburga na križnim putevima nadalje, prije slavlja naših komemoracija gdje su sudjelovala naša ratna braća suborci iz legalne postrojbe HOS-a, prije svega toga je Andrej Plenković pokušao zavezati ruke, odrezati jezike i svaku slobodu izražavanja, legalnu, ustavnu slobodu izražavanja, potpuno onemogućiti ne bi li se dodvorio svojim koalicijskim partnerima. To je suština cijele priče. Znači, aboliranom SDSS-u i mnogim drugima kojima on služi, a ne hrvatskom narodu i ne temeljnim principima koje je učio i trebao naučiti davno na pravnom fakultetu. Evo, sad sam vas doista...